Pa Sveti Toma je jedan od tri u statutu grada Pule spomendana uz dan grada Pule i dan oslobođenja i spomendana u listopadu, a Sveti Toma je zaštitnik i to je u špici sezone i uvijek bude tradicionalna misa u Pulskoj katedrali, a nakon mise bude niz koncerata. Obično su to bile dvije lokacije, Trg Svetog Tome i Trg Kralja Tomislava, ali radi mjera koje smo dobili i preporuka ove godine je u puno manjem obimu samo na Trgu Svetog Tome u centru Pule. Tradicionalno Sveti Toma je zaštitnik grada Pule, Pulske biskupije i grad Pule biskupija ima niz manifestacija, ove godine puno skromnije, radi pandemija koronavirusa. U 19 sati je svečana misa, a nakon svečane mise je koncert na Trgu Svetog Toma, gdje uz Anelide je i naš pulski kantautor Bruno Krajcer. Što i na koji način će se uspjeti uopće organizirati kad je riječ upravo o tim mjerama? Pa mi smo se sa lokalnim stožerom posavjetovali, postavit će se stolice na Trgu Svetog Toma sa donje strane zvonika, a svaka stolica će biti na metar i pol, tako da ćemo uz službe Pula Film Festivala zadržati te mjere socijalne distance. Biće najbolje izvedbe pjesama grupe Nelidi i naših prijatelja s kojima ćemo podijeliti naše veselje i naše raspoloženje te večeri, tako da mislim da će biti svima ugodno i lijepo. Jedna večer sa prijateljima, sa gostima, tko su gosti? Da, večer sa našim prijateljima, kako i Vajka, jer sami ne želimo nikad biti, mi volimo biti u kompaniji, kako svi Istrijani. Znači, bit će Erik Balija, bit će Alen Vitasović, bit će In Vino Veritas, bit će Marinela Malić, bit će Serđo Valić, bit će Vesna Nežić-Ružić, Serđo Pavat i naša malenkost Anelidija.